U New Yorku je krugu prijatelja Brune Groeninga u svibnju 2013. dodijeljena posebna počast. U ekumenskoj kapeli Tillman Ujedinjenih naroda Svjetsko udruženje molitelja za mir uručilo je Peace Paul, nagradu za mir Dieteru Häusleru, koji je predstavljao krug prijatelja. To je nagrada kojom su u prošlosti bile počašćene značajne osobe, kao što su nositeljica Nobelove nagrade za mir Majka Terezija, Dalaj Lama te Papa Ivan Pavao II. Good afternoon, everyone. Welcome to the United Nations. I'd like to say something that... World Peace Prayer Society, kratko WPPS, nevladina je organizacija koja djeluje u okviru Ujedinjenih naroda i koja si je postavila cilj da ujedinjuje ljude svih zemalja pod motom Neka bude mir na zemlji. Nagradu je predala UN-ova predstavnica WPPS-a, uvažena Deborah Moldow. Sasvim posebno je i vrlo prikladno da su tu prijatelji Brune Groeninga upravo sada u ovo vrijeme koje je generalni tajnik UN-a Ban Ki-moon nazvao vremenom velikih promjena. Kad je naše tijelo iscijeljeno, to nazivamo zdravljem, a kad je naš svijet iscijeljen, to nazivamo mirom, a kada se mi sami iscijeljujemo naš svijet. Čast mi je predati danas prijateljima Brune Groeninga Peace Paul, stup mira. Željela bih u ime Svjetskog udruženja molitelja za mir Dieteru Häusleru i Suzani Royce sa zahvalnošću predati ovaj Peace Paul za lijep i nesebičan rad prijatelja Brune Groeninga. Dieter Häusler and Suzanne Royce. Thank you so much. Thank you so much. I see it's a sign for Bruno Gröning and his work. Ja to vidim kao znak za Bruno Groeninga i njegov rad i vidim to kao znak za sve prijatelje, da nastave njegov rad i šire na zemlji mir, ljubav i zdravlje. Hvala vam puno. Thank you very much. Thank you.